dobro što ste došli u ovolikom broju. Ja danas kad sam vidio onu kišu, ja sam poludio. Samo da nam Sanel još nešto kaže. Zapivamo neku ratnevašnje arce. Imam jedno malo ili veliko iznenađenje za našeg Adisa. Ponijeli su ga emocije, zapiva odmah, htio je da vas pozdravi sve pjesmom. Mi smo željeli ovaj sami početak da iskoristimo za jednu priliku i da našem Adisu uručimo dres rukometnog kluba Čelik. Zašto? Pozivam gospodina Pareta Škrbića, predsjednika rukometnog kluba Čelik, da uruči ovaj dres. Jedna mala tajna, Adis Škaljo je bio filonički prvak Bosne i Hercegovine sa rukometnim klubom Čelik. Ovaj dres svakako zasluženo dobija od predsjednika rukometnog kluba Čelik. Kristina, Kristina.